Manekenka Tina Katanić glumi manekenku. Tonči Huljić samog sebe, a Nina Badrić je super junakinja. Novi film redatelja Anđelka Jurkasa već se naziva kontroverznim jer navodno postoje scene seksa. Ni glumci ni redatelji ništa više ne žele otkriti. Zagreb Parking želi ovršiti 13-godišnju Lanu koja ima 10 teških dijagnoza. Njezinom ocu Pauk je dignuo auto ispred KB Dubrava, gdje je stao na invalidsko mjesto. Imao je sve potrebne papire i nije htio platiti kaznu jer nije pogriješio. No Zagreb Parking se ne da, inzistiraju da obitelj plati kaznu. Neće biti zabrane za strane životinje koji su kućni ljubimci u Hrvatskoj. Zbog pritiska javnosti i članka u 24 sata, ministar Tolušić ipak je odlučio da ćete smjeti držati kanarince i ribice. Da je zakon prošao, za kućne ljubimce mogli biste imati mačke i pse. Vladajući ozbiljno razmišljaju o vraćanju obveznog vojnog roka. Zaslužio bi se 2 mjeseca tijekom ljeta u nekom kampu. Išli bi muškarci i žene. Izgleda da je to paralelna i natalitetna politika. Predsjednica i premijer u novom su sukobu. U javnosti procurio dokument o njezinom posjetu SAD-u i svim sastancima. Plenković sad istražuje tko je za to odgovoran, a predsjednica istragu podržava, iako joj objava odgovara. Tko je krivi, tko tu koga napada, to ćemo tek vidjeti. Stotine tisuća gljivica i bakterija živi u našem domu, a da ostanemo zdravi trebamo čistiti što češće. Tako ručnike u kupaonici treba prati nakon svaka 2 do 3 dana, a jednom mjesečno treba dezinficirati košaru za rublje. Njemci su ozbiljni protivnici, a s njima naši rukometaši igraju u petak. Među onima koji će sigurno biti opasni za naš gol je i Uwe Gensheimer. Jedan je od najboljih na svijetu, a sve o njegovoj igri zna naš Luka Stepančić, koji mu je suigrač u PSG-u. Borna Kotormanić, eks Rajić, pojavila se danas na Zagrebačkom općinskom sudu gdje se bori za skrbništvo nad svojim 6-godišnjim sinom Rafaelom. Borna je na sudu mnoge iznenadila svojim novim imidžem. Više se ne boja, niti se šminka. Borna je objasnila da je s godinama naučila prihvatiti i zavoljeti sebe.